Bez vođenih raketnih sustava popularnih maljutki osječki branitelji onako u podređenom položaju što se naoružanje i druge vojne tehnike tiče, imali bi gotovo nemoguć zadatak obraniti grad. Pripadnici bitnice Polk protu oklopnog topničkog diviziona 106. brigade na rastojanju su držali neprijateljske tenkove kod Antunovca, Tenje, Klise, Nemetina i Podravlja. Mi smo postrojba prvobitno 30 ljudi bila, vrlo mala. Sveukupan učinak postrojbe je preko 100 ispaljenih raketa. Sam podatak, znači da od 30 ljudi, 5 ljudi, operatora, ima priznanje Andrije Andabak, koje je uspostavljeno još 1993. gdje je pokojni načelnik glavnog stožera Janko Bobetko dodijelio ta priznanja za uništeno 3 i više oklopnjaka vođenim raketnim sustavima. Vrlo bitno za razliku od bliskih. Ukupno u Hrvatskoj priznanje Andrije Andabak ima 26 ljudi, što, kaže Mišković, dovoljno govori o njihovoj uspješnosti. 4 pripadnika bitnice, Zdenko Krha, Budimir Blažek, Darko Ljubas i Vjekoslav Đurđević, poginula su, a rasformiranjem 106. brigade mnogi su ostali i dalje u vojsci. 12 ljudi je otišlo u djelatni vojni sastav, 15 ljudi je u pričuvni sastav. Kompletno oprema na naoružanje zajedno sa trenažerima je prešla u 3. gardijsku brigadu, gdje je svoj posao kao zapovjednik tadašnje bitnice Mirko Bašić, kao satnik, nakon pogibije Budimira Blažeka, koji je na zadaći poginio 2. travnja 1992. godine, osnovana u stvari tehničko-trenažni vod, i on vodi u 3. gardijskoj do svog umirovljenja 2003. godine. Darko je u postrojbu došao s 19 godina. Iako kaže kako danas situacija i nije onaka kako je zamišljao, sve bi učinio ponovno. Nema, to je odnos prema državi, prema... To je jednostavno u vama ili nije. Mi smo kao... Ima nas puno mlađih u Osijeku koji smo pristupili Hrvatskoj vojsci, normalno, jel? Ono, šta da kažem, takva vremena su bila teška, teško je bilo, ali eto, nekako smo izgurali sve to i osnovali smo državu. O važnosti i učinku maljutkaša moći ćete pogledati i u 2 epizode našeg serijala Rat i mir, a koje će se emitirati 4. i 11. prosinca.